godišnjica raketiranja Banskih dvora. O napadu JNA govore svjedoci događaja iz listopada 1991. Profesija pričuvni policajac. Uskoro natječaj za 7.500 civila u uniformi MUP-a. Milijunaš iz Baranje. Leonard Mlinarić zna koja metropola nema more. Svi vegetarijanci, hir vlasnika ili im se doista jede kupus. Dobar večer, poštovani gledatelji. Hrvatska sutra slavi Dan neovisnosti, a na današnji su dan 91. zrakoplovi neprijateljske JNA napali Zagreb i raketirali Banske dvore. Prisjetimo se tih sudbonosnih dana rađanja naše domovine. Dvije rakete pogodile su Banske dvore dok je predsjednik Tuđman pregovarao s predsjednikom predsjedništva SFRJ Stjepanom Mesićem i predsjednikom Saveznog izvršnog vijeća Anto Markovićem. Tu sam sjedio 4-5 minuta, ne znam koliko, možda 6, za obedom sa svojim suradnicima prije nego što će barbari uputiti svoje razorne rakete. Da bi uništili, da bi pokušali uništiti taj simbol hrvatske državnosti, da bi pokušali obezglaviti Hrvatsku. U napadu je najviše uništeno predsjedničko krilo Banskih dvora, gdje su bile radne prostorije i dvorana za konferencije. Na sreću i začudo, nitko nije poginuo. Ranjeno je nekoliko ljudi. Hrvatski narod bit će kao jedan u borbi da istjeramo i posljednog okupatora iz hrvatske zemlje. Hrvatski narod i domovinske iseljene Hrvatske izgradit će porušenu Hrvatsku. Napad na Banske dvore izveden je uoči isteka moratorija tadašnje Europske zajednice na odluku Sabora o osamostaljenju Hrvatske. Sutradan je Hrvatska proglasila neovisnost. Republika Hrvatska od dana 8. listopada 1991. godine raskida državno-pravne sveze na temelju kojih je zajedno sa ostalim republikama i pokrajinama tvorila dosadašnju SFRJ. 21 godinu poslije, apsurdna pogreška na neočekivanom mjestu. Šeksov govor, baš na službenim internetskim stranicama Sabora, smjestili su u 2001. godinu. U Hrvatskoj s praznicima nikomu nije lako. Evo kako taj događaj danas komentira tadašnji predsjednik predsjedništva SFRJ i bivši hrvatski predsjednik Stjepan Mesić. Da je ubijen predsjednik Republike, u Hrvatskoj bi nastao kaos. Da sam ubijen ja, na moje mjesto bi došao Aca Mitrović. Odnosno, došao bi Branko Kostić. A na mjesto Ante Markovića došao bi Aca Mitrović. I svijet bi jednostavno priznao novo stanje. Dakle, to je bilo smišljeno da se nas trojicu ukloni i da bi taj vojni udar na takav način uspio. A kako je bilo na današnji dan 91. reći će nam još jedan svjedok događaja, Stjepan Adanić, koji je ispred Banskih dvora s Igorom Dujićem. Tadašnji varaždinski gradonačelnik Stjepan Adanić u vrijeme napada bio je u Banskim dvorima, svjedočio je pokušaju atentata na čelnike Hrvatske i raspadajuće Jugoslavije. Toga dana došli ste u Banske dvore na poziv predsjednika Tuđmana. Da, prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman, me kao ratnog pobjednika Varaždinskih dana rata i sjeverozapadne Hrvatske pozvao 7.10. ovdje u Banske dvore na sastanak. Tema sastanka je bila, znači, rat u Varaždinu i ratna situacija u Republici Hrvatskoj. Sastanak je počeo negdje oko 10 sati i mi smo razgovarali o pregovorima i o ratnoj situaciji, razvoju ratne situacije u Republici Hrvatskoj. On mi je tada rekao da će me postaviti za pomoćnika ministra obrane i za glavnog pregovarača o odlasku Jugoslavenske narodne armije iz Zagreba i Republike Hrvatske. Kasnije, znači, tijekom tog razgovora, pozvao me da ostanem na ručku. Pregovori Tuđmana, Markovića i Mesića vodili su se i tijekom ručka. Da, i tijekom ručka. Znači, ručak je počeo negdje posle 13 sati. Uz predsjednika doktora Franju Tuđmana na ručku su prisustvovali i predsjednik Saveznog izvršnog vijeća, gospodin Ante Marković, predsjednik predsjedništva tadašnje SFRJ Stipe Mesić, ja i još nekoliko uglednih gostiju članova koji su bili pozvani na ručak. Tijekom cijelog ručka ili veći dio ručka, dr. Tuđman je govorio,
Ante Markoviću da se stavi direktno na hrvatsku stranu, odnosno da se priključi hrvatskoj obrani, odnosno Republici Hrvatskoj, da se direktno stavi na raspolaganje. Međutim, Ante Marković se držao, po mom mišljenju, kiselo i nije rekao niti da, nije rekao niti ne. Već je govorio da ima jednu stranku, svoju stranku, poznato je da ima svoju stranku, nekakvu stranku za reformističku Jugoslaviju i da će probati na taj način reformirati, odnosno demokratizirati bivšu državu. Predsjednik Tuđman mu je rekao da kao Hrvat iz Bosne i kao predsjednik Saveznog izvršnog vijeća da bi se morao direktnije i jasnije staviti na raspolaganje Republici Hrvatskoj, što Ante Marković nažalost tada nije eksplicito to tada i rekao. I kako se ručak bližio kraju, predsjednik Tuđman je vidio da Ante Marković zapravo situaciju, da ne vlada situacijom, odnosno da ne želi prihvatiti Tuđmanov poziv onako kako je on rekao, i onda je završio ručak ranije nego što je to trebalo. To je bilo 2-3 minute ranije nego što je bilo predviđeno. I upravo onda se dogodio pokušaj atentata, napad zrakoplova JNA. Da. Ja sam baš izlazio ovdje kroz ove stepenice van, kad se začula zaglušujuća buka, čuo sam zvuk aviona i jednostavno u istom trenutku nekoliko jakih eksplozija. Svi smo bili u šoku, ja sam isto bio u šoku, čak sam dobio strijep tu u nogu, evo ispred ovih Banskih dvora ovdje u Zagrebu. I svi smo se pitali, ja sam se tada pitao što se dogodilo sa prvim hrvatskim predsjednikom, jer nismo znali u kakvom je stanju. Da li je mrtav, da li nije mrtav, da li su ga ubili, nisu ga ubili, jer je nekoliko eksplozija jakih bilo, jednostavno nismo znali što se događa. Svi smo bili u šoku i mislili smo se, ako je predsjednik ubijen, da će onda biti nažalost i ubijena hrvatska država i borba za hrvatsku državu bilo bi svakako teža, a pitanje što bi od tada Hrvatska bila. Po mom mišljenju, mi tada ne bi uspjeli stvoriti hrvatsku državu, jer zapadne sile bi priznale faktički stanje onako kako je, znači bez predsjednika Republike Hrvatske Franje Tuđmana, bez predsjednika tadašnje Jugoslavije isto Hrvata, bez predsjednika Saveznog istražnog vijeća Markovića isto tako Hrvata, jednostavno bi bio put velikosrpskoj agresiji otvoren, a od Hrvatske države vjerojatno ne bi ostalo ništa. Hvala vam. Hvala vama. 21 godinu poslije napada uoči praznika hrvatske neovisnosti, pozdravljam vas s Markova trga. Hvala Igore tebi i gostu, a Hrvatska ponovno ustrojava pričuvnu policiju. Legendarne Zenge, zbor narodne garde, obranile su nas 90-ih. Koje zadaće sad čekaju civile u policijskoj uniformi, ispitala je naša Ruža Ištuk. Moramo se prisjetiti pričuvne policije 90-ih godina, jer da nije bilo pričuvne policije od koje je kasnije nastala policija i vojska i tako dalje, koji su se pridružili, bilo bi puno teže nego što je bilo. Nakon 20 godina Hrvatska će ponovno imati pričuvnu policiju. Sa osnovnim ciljevima, to je u slučaju neposredne ugroženosti, neovisnosti i jedinstvenosti Republike Hrvatske, drugim slučajevima kad je ugrožena unutarnja sigurnost u slučaju prirodnih, tehničkih katastrofa, velikih nesreća, pružanja pomoći redovnim snagama policije pri poslovima koji zahtijevaju povećani, odnosno dugotrajni angažman policijskih službenika, prilikom osiguranja značajnih javnih okupljanja i pružanja pomoći policijskim službenicima tijekom turističke sezone. Policajci će se upošljavati putem javnog natječaja, bit će ih oko 7.500, neće ih smjeti angažirati dulje od 3 mjeseca. Zarađivat će oko 4.200 kuna. Prilika je to za sve, ponajprije za umirovljene policajce. Imamo ih, jel tako, koji su otišli u mirovinu, velim koji su svježi u mirovini i koji ima iskustva i bi ljudi zaduživali postojeće naoružanje, postojeće policijske uniforme, dakle ove koje su sada, dakle ne bi iziskivalo neki veliki trošak. Riječ je, kažu, o uobičajenoj praksi zapadnoevropskih zemalja. Hrvatska nije policijska država. Mučne slike iz prošlosti i manipulacije civilima u odori treba zaboraviti. U susjednoj BiH održani su lokalni izbori. Na listama su se prvi put našli osuđeni ratni zločinci. U Srebrenici se prvi put biralo prema istim pravilima kao u cijeloj zemlji, a u Mostaru izbori se nisu ni održali. U Sarajevo je naš reporter Zoltan Kabok. Zoltane, dobro ti večer. Jesu li poznati prvi rezultati? Pa tko je pobjedio, a tko je izgubio na lokalnim izborima u Bosni i Hercegovini, znači se u idućim danima. Naravno, prve privremene i neslužbene rezultate objavit će za nekih 45 minuta Državno izborno povjerenstvo. U međuvremenu stranke izlaze sa svojim projekcijama, prema njima zapravo nekih velikih promjena nema. SDA vodi u federaciji u 15 općina, također i u gradu Sarajevu. Stranka tajkuna Radončića očekuje bolje rezultate na zastupnicima
za općinska vijeća, a SDP je negdje tu oko stranke Demokratske akcije. To su rezultati koje sam dobio neposredno prije početka dnevnika. Što se tiče Republike Srpske, tamo je uvjerio vodstvo SDS-a. Socijaldemokrati Milorada Dodika zadržavaju grad Banja Luku. Iz stožera HDZ-a Bosne i Hercegovine su priopćili kako vode za sva mjesta načelnike općine u Zapadnoj Hercegovini i Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Obično su lokalni izbori test popularnosti parlamentarnih izbora. Čekaju li Bosnu i Hercegovinu ikakve promjene na federalnoj ili državnoj razini? Pa promjene su u svakom slučaju, međutim na osnovu pokazatelja koje imamo i o kojima smo govorili, teško je vjerovati. Uostalom, ono što je bitno, kriza vlasti se produbljuje, a problemi se ne rješavaju. Mnogi kažu kako su i ovi izbori samo pokazatelji i lakmus papir za one opće koji će se dogoditi 2014. godine. Još vrlo kratko, je li bilo neregularnosti? Ne, manje više sve je bilo u granicama normale i sukladno očekivanom. Naravno, jedino tu ne ide ocjena odaziva koji je bio... Zoltane, hvala ti na javljanju. Čuli smo ono što je glavno bilo, ali pukla nam je satelitska veza. Vraćamo se u Hrvatsku zbog teške situacije u tiskanim medijima. Sindikat novinara i Hrvatsko novinarsko društvo zatražili su hitnu pomoć države. Traže smanjenje PDV-a na tiskovine s 10 na barem 5%. Gostujućeg dnevnika je predsjednik sindikata novinara Hrvatske Anton Filić. Dobar večer. Dobar. Stanje u hrvatskom tisku je dramatično. Može li pomoći smanjenje PDV-a? E, situacija je teška i ovo što smo mi na presici rekli, to je otprilike jedna vrsta SOS-a za pisane medije u Hrvatskoj. Pa smanjenje PDV-a može pomoći, to će biti otprilike 10 milijuna kuna više za tiskane medije, za izdavače. Međutim, sama ta mjera dakle ne bi puno pomogla, naprosto mi tražimo da država se više posveti tom problemu, dakle medije općenito i posebno pisanih medija. I dakle u sklopu toga tražimo i neke druge vrste pomoći, recimo subvencioniranje zapošljavanja, što bi bilo vrlo korisno nama sindikatu posebno. Uh-huh. Bi li ova bila pomoć nakladnicima ili novinarima, bojite li se da bi oni zadržali manji PDV za sebe? Pa bojim se, da, i to je realno očekivati, upravo zato i kažem da bi to bila samo jedna od mjera, dakle da bi trebali se sindikati zajedno sa izdavačima dogovoriti oko nekih stvari pa da onda zajedno idu prema vladi sa zahtjevom za smanjenje PDV-a. Uh-huh. Vi tražite smanjenje PDV-a u našem susjedstvu u Sloveniji. Janšina vlada uputila je u parlament zakon kojim bi se PDV na tisak sa sadašnjih 8,5 povećao na 20%. Na telefonskoj liniji je član upravnog odbora Društva novinara Slovenije Jernej Verbić. Dobar vam večer. Recite mi, kakva je sudbina tiska ako u parlamentu prođe povećanje PDV-a? Taj bi korak za slovenski tisak koji je toliko moramo biti pošteni i samokritični i više ili manje nespreman na velike tehnološke promjene u navikama čitatelja značio veliki, možda čak i kobni udarac. Vlasnici velike većine slovenskih dnevnih listova naime nisu strateški vlasnici, pa tako i modernizacija kasnije, ali to nikako ne smije po naše biti razlog za tako drastične mjere. Europske države idu u susret problemima koje i globalno ima analitični informativni tisak i to sa sniženjima tih poreznih stopa. Analize struke su naime jasne. Od kvalitete informacije, analize i specifičnog načina praćenja i komentiranja događaja u društvu koji javnosti pruža tisak u velikoj mjeri zavisi i stopa demokracije društva. Dakle, u takvoj situaciji dignuti stopu PDV-a za više nego duplo, preciznije za 135% je antieuropski trend. Ponaše da o novinarima i ostalim radnicima medija koji su već i sada na rubu i koji bi ostali bez posla ni ne gubimo riječi. Zašto vlada Janeza Janše to radi? Pa to biste morali pitati vlade Janeza Janše. Nadamo se da je to u navodnicima samo neka politička greška, ne direktna fronta koju politika otvara sa medijima. Mi smo uradili sve što treba. Udruženi novinari iz dnevnih listova pa iz elektronskih medija zajedno smo sa stručnjacima i menadžmentima medijskih kuća slali sve argumente politici općoj javnosti zajedno sa svim kalkulacijama koje pokazuju da bi bile javnofinancijske posljedice tog povećanja minimalne. 10 milijuna eura više godišnje u državnom budžetu u biti nije malo,
ali zbog vjerovatnog ubrzanog pada naklada kao posljedice tih viših cijena, zbog ljudi koji bi ostali bez posla i koristili državnu pomoć i zbog ugušene medijske industrije, taj bi se 10 milijunski učinak jako brzo smanjio, pa možda bi za nekoliko godina išao i recimo tako minus za državu, ne samo u pluralnom, društvenom, demokratičkom, nego i u javno-financijskom aspektu. Tako da se stvarno nadamo da će zastupnici u parlamentu u proceduri sve argumente ipak uzeti u obzir i većinski glasati protiv tih. Nadamo se i mi. Hvala vam kolega Verbiću na izravnom uključenju u treći dnevnik. Slovenci traže povećanje, mi smanjenje PDV-a. Pa dobro, mislim, jedno i drugo se može braniti, ovisno što se želi. Ja pretpostavljam da Janša ima neke neraščišćene račune sa medijima u Sloveniji i da je to posljedica toga. Naravno, on to brani, dakle, štednjom. Međutim, mislim da su pisani mediji vrlo važni za svaku državu, dakle, da ih treba njegovati, da su važni za demokraciju, za slobodu govora, za afirmativno kritičko novinarstvo. I zato mislim da ima rezona i da se, dakle, u Hrvatskoj ide na smanjenje PDV-a, posebno što znamo da u većini europskih zemalja taj PDV je niži, negdje je na nultoj stopi, recimo u Francuskoj je 2,1%, pa evo, ja bih volio da mi budemo kao Francuzi. Dobro, i za kraj, gospodine Filiću, najveliko se govori o pokretanju novog dnevnog lista u Hrvatskoj, navodno na infrastrukturi ugasnog vjesnika, znate li nešto o tome? Pa eto, ne znam puno, doista u prostoru bivšeg vjesnika, tamo je ispražnjen taj prostor od vjesnikovaca, rade neki ljudi, pokreće se novi dnevni list, bilo je dosta spinova oko toga, ne zna se puno, ali evo, mene kao predsjednika sindikata veseli da će biti pokrenut novi dnevni list, kao što me žalosti uvijek gašenje neko. Hvala na gostovanju u trećem dnevniku. Hvala vam. Generacijski jaz u Hrvatskoj narodnoj stranci. U vladi su njihovi ministri poduprli novi zakon o prekršajima protiv javnog reda i mira koji drakonski kažnjava prostituciju. Mladi HNS-a, međutim, žele legalizirati. Martina Klajić. Legalizirajte najstariji zanat na svijetu, poručuju mladi HNS-ovci. To nije tabu tema. To su stvari koje se događaju oko nas i uvijek će se događati. Nažalost, to je stvar koju rade i žene i muškarci u današnje doba i na to ne treba zatvarati oči, nego trebamo otvoreno o tome razgovarati i vidjeti kako bi riješili uopće te probleme. Legalizirati treba i lake droge. Koalicija je koalicija, ali ovo je, kažu, naše stajalište. Mi svakako stojimo iza toga da je to stav mladih, jer sad kako ćemo to dogovoriti i sa vrhom stranke, to ćemo još vidjeti. Znači, to ništa ne znači da se HNS, znači kao HNS protivi koalicijskim nekim zakonima ili prijedlogu zakona. A u tim vladinim prijedlozima kazna je za prostituciju od 1 do 10 000 kuna. Sankcionirat će se i osoba koja pruži spolne usluge za noćenu i drugu korist, ali moram napomenuti, ovdje je situacija sada da po prvi put imamo istu stvar i sad ću to nazvati za klijente. To je prekršaj? U ovoj zoni prekršaj. Da. Za jedne prekršaj, za druge ozbiljna tema. To je tema za jednu vrlo ozbiljnu raspravu. Ovako smo to sad odradili iz rukava. Stvar nije tako jednostavna, dakle, prostituciju treba osuditi i pokušati iskorijeniti, ali načini nisu jednoznačni. Ni mišljenja građana nisu jednoznačna. Jeste li za legalizaciju prostitucije? Da. Bog čega? Zašto ne? Da. Bog čega? Što misli? Ako voli, neki izvoli. Recimo da da. Bog čega? Zbog kontrole. Nisam. Zbog čega? Pa zato što smo mi tradicionalna katolička zemlja i mislim da to ne bi trebali. Ne. Zbog čega? Pa zato što to nije dobro za naše društvo. Nikako. Hvala. Pa mi smo ipak kršćanska zemlja. Nisam. Zbog čega? Koji je razlog? Zbog... To je velika sramota za Hrvatsko. Vi to ima. Još i to nam treba. Pa onda di smo? Nije potrebno uopće o toj temi raspravljati. A raspravljat će se u Saboru i to u dva čitanja. Psi vegetarijanci i u Hrvatskoj se naveliko reklamira bezmesna hrana za naše četveronožne prijatelje. Je li to hir vlasnika ili u psima doista čuči biljojed, pokušala ispitati naša Dejana Šošić. Nera i Tereza naizgled obični psi, ali ne jedu sir, jaja, ribu, a kamoli meso ili slasnu kobasicu, isključivo voće i povrće. Pravi psi vegani. Ja osobno sam veganka i tako i pse koji žive sa mnom hranim veganski. Često me znaju ljudi pitati s čim ju hranim ili manje pod laku,
Vesela je, zdrava je. Je li vlasnica sigurna da oni baš žele biti biljojedi? A nisu baš najsretnije s tom hranom ni ona ni Tereza, zato što im jednolična im je prehrana, tako da vole žvaknut vani sa strane nešto kad nađu. Veterinari upozoravaju, pas je svejed i ne treba mu uskraćivati meso. Međutim, na duži period vremena to je katastrofa. Loše stanje, jedno loše opće stanje organizma, loš imunni sustav što može dovesti do cijelog niza sekundarnih bakterijskih i virusnih infekcija. Na meso smo ga mi naviknuli, uzrećaju prijatelji životinja. Pas i nije u prirodi, znači kao vuk koji je normalno da se sam uhvati svoj pljen i pojede i jede meso, dakle pas je uz čovjeka zapravo ne zna sam uhvatiti svoj pljen i to radi. Najbolje je pitati pse. Žuži i Čiči ponudili smo vegetarijanski obrok u zelenoj i mesni obrok u narančastoj posudi. Nisu mnogo dvojili. Ovi definitivno nisu vegetarijanci. Ili možda ipak treba složeni obrok. Glavno jelo, tradicionalna slasna kost. A za dezert možda malo kupusa. Od večeras Hrvatska ima još jednoga milijunaša. U kvizu Hrvatske televizije Sve u 7, Leonard Mlinarić iz Belog Manastira znao je koja metropola nema more i otišao je kući u Baranju s milijun kuna. Novog milijunaša u Belom Manastiru dočekala je naša Marina Gantar. Uzbuđenje u kući Mlinarićevih u Belom Manastiru. Napetost je rasla od prvih minuta kviza. Pa vjerujem u njega, znam da puno toga zna i stalno čita enciklopedije. Svaki uspješni odgovor dočekan je s olakšanjem uzdahom. Milijunsko pitanje, mnogi su ga otvarali, Leonard Mlinarić znao je i odgovor. Osjećam se sretan što je kad je studirao, bili smo u progonstvu, učio je i sad je dokazao svoje znanje da zna. Sretan sam što sam osvojio milijun kuna. Zadnje pitanje mi se činilo dosta jednostavnim, trebalo je samo dobro razmisliti što je točan odgovor, tako da ne bi zbog žurbe možda sebi naštetio. Ovaj 28-godišnji profesor latinskog jezika i povijesti radi u nekoliko škola u Slavoniji i Baranji. Još nema punu profesorsku satnicu, roditelji Ljubice i Stevu su nezaposleni, a sestra Marčela radi povremeno honorarne poslove. Osim što ću pomoći nezaposlenim roditeljima i sestri, još uvijek nemam neke određene planove što bih napravio sa tim novcem. Leonard kaže, sreća i hrabrost su mu pomogli u nekim odgovorima. Na prvom pitanju mi je mozak malo stao zbog treme, međutim, eto, uspio sam se snaći. Šesto pitanje me također zbunilo, kao što sam u kvizu i objasnio, ali opet malo sreće dovelo me i do sedmog pitanja. Znanje se isplatilo, čestitke stižu, slavlje počinje. Leonard je među rijetkima koje nitko neće pitati kako je zaradio prvi milijun. Toliko u trećem dnevniku HTV, ostanite uz vijesti iz kulture. Želimo vam ugodan nastavak večeri. Do sutra, doviđenja.